Brat Menus. Vidite, cijeli gradski. Mislim, zamjera mi se pa sam da je rekao što je. Od vode. Ivan od vode. To je, znači, Ivan od vode, to je čovjek koji Zagorci ne vole. Ujebote, gle fakat. Ali dobro, nije krv, samo je I crveno. brat Menus. U lijepoj crnoj odori. Evo ga, ovo će biti borba do kraja. Dakle, ove borbe nisu namještene, jer se dolaze ljudi iz različitih postrojbi i mogu biti vrlo zanimljive. Ovaj put oklop je spasio glavu. Bilo je blizu, bilo je blizu, bilo je blizu. Evo, mala revanša. Ne mogu vjerovati da čovjek koji toliko obožava vodu, da je svoj plemički naslov uzeo kao Ivan od vode, da ide dalje u samo polufinale. Ko je na sljedeći vitez? Ko je na sljedeći par? Treba ga uzeti samo ga i odvući ga. O, Sandro od Strahonince i Fancy Šmensi, koji je jučer u jednoj zanimljivoj borbi porazio jednog protivnika i tako se probio u drugi krug. Mislim da danas više to neće uspjeti, ali uživajte u tom gracioznom hodu, u markama njegove odjeće i obuće, koji sam već nekoliko puta rekao pa neću ponavljati.